Ti trošiš svaki dan 4 eura možda na kavi nekoj, 2 eura neki slatkiš kupuješ, svaki par dana odeš u fast food, možda i svaki dan fast food neki, potrošiš 20 eura, bacaš pare kroz prozor. I vidiš, to se zumira ne na samo 2 eura, 4 eura, 20 eura, nego preko vremena se zumira na 1000 eura, 5000 eura, 10000 eura što bacaš kroz prozor. I ja sam tako bacao pare kroz prozor godinama, ali došao sam nekad dotle da sam počeo svjesno misliti o tome šta mi treba stvarno za život i šta je samo luksus. I šta je možda ljenost? To ću ti objasniti u ovom videoklipu, šta sam ja naučio u svom životu i šta ti možeš učiti od toga. I nadam se da ti ove ideje će uštediti preko vremena 1000 eura. Ajmo krenuti. Tri financijske navike zbog koje si siromašan. Prva navika znači bacaš pare kroz prozor na primjer, skupe kave negdje na putu, na pumpi, u kafani ili ne znam ti gdje. Napravi ti sebi svoju kavu jednostavno kod kuće i uštedit ćeš dosta para. Ja? Ili ako si na putu negdje, koliko sam puta na pumpi neko je stao, kupio sebi vodu, i ta voda je jednostavno 4 puta, 5 puta, 10 puta skuplja kad kupiš u prodavnici i sebi organiziraš dan. Ideš u restoran, ideš na fast food, to te košta 10 puta više nek da samo pripremiš kod kuće. Zavisi šta ćeš jest, ali bit će ti jednostavno skuplje ako odeš u restoran ili fast food nego da sebi pripremiš jednostavno. I vidiš, to je... Zašto to ljudi rade i bacaju pare na tome? Jednostavno zato što ne organiziraju svoj dan. Znači, jednostavna stvar, razmisli o tome kako će ti dan danas izgledati otprilike, gdje ćeš biti, hoćeš li biti na putu i sebi spakuj u vreću jednu vodu, jelo, kavu i to je to. Jednostavno. I vidjet ćeš da ne samo što ćeš uštediti pare, nego jednostavno ćeš se bolje osjećati jer organiziraš svoj život. Počeo si uzimati svoj život u svoje ruke, svjestan si o tome i vidjet ćeš da će se bolje osjećati. To ne možeš platiti, taj bolji osjećaj. To je, znači, prva naviga, trošiš pare na bespotrebne stvari što ti stvarno ne trebaju. Razmisli, znači, šta ti treba, možeš i to jednostavno sebi nacrtati na jednoj strani šta mi stvarno treba za život i na drugoj strani šta je luksus. I onda mjesec dana prati svaki dan i stavi na tu stranu šta je luksus bilo, šta ti nije baš potrebno za život, a to jednostavno odluči šta ti je potrebno za život, jer na ovoj strani šta ti je stvarno potrebno, ako to nemaš, onda ne možeš živjeti. Naprimjer, treba ti jelo, treba ti jednostavno kirija, naprimjer, ili kuća negdje, moraš spavati, znači to su te stvari što ti stvarno treba, osiguranja neka, što ti trebaju, a ovo sve drugo što kupuješ negdje na putu ili cigare, isto, cigare, jer to stvarno treba za preživjeti, hoćeš li umrijeti ako to nemaš, onda razmisli, najvjerojatnije nećeš, bit će ti još i bolje ako baciš te cigare, ja? Naprimjer. Navika 2, ti svoje pare kad zaradiš nešto, to ne staviš negdje na stranu, nego jednostavno potrošiš. Vidiš, odredi jedan dio kad zaradiš nešto, bilo 100 eura, 500 eura, 1000 eura, 10.000, uzmi 10% najmanje i stavi na stranu negdje. Ako još ne znaš šta ćeš s time, stavi jednostavno na stranu i uštedi to. I vidjet ćeš kroz ove videoklipove što ja ovdje radim, i ima i drugi, naravno, videoklipova na YouTube gdje možeš naučiti šta možeš s tim parama onda kasnije uraditi kad nešto uštediš, ja? Ali uštedi sad za sad. I ako nemaš još ideju šta ćeš napraviti, vidjet ćeš za par godina će ti možda doći neka ideja kroz neki videoklip, kroz možda neki razgovor s ljudima i onda će ti trebati te pare za investiciju ili za bilo šta, ja? Ok? Znači, stavi 10% na stranu, odredi jedan dio, može i biti više, ako možeš sebi to nekako omogućiti, onda i više, što više, to bolje. I prvi koga moraš platiti, si ti. I to ljudi ne shvaćaju. Znači, kad dobiju pare, oni odmah svi u drugi plate. Kiriju, ovoga, onoga, sve plaćaju i zaborave sebe platiti. Ti dobiješ platu, ali nisi sebi još platio. Ova plata što ti dolazi na tvoj konto od posla, ti odmah to negdje podijeliš drugima.
Kad dođe plata, odma jedan dio uzmi i plati sebi, uštedi, to ti je tvoja plata, ono što možeš na stranu staviti, to je realna tvoja plata. Ono drugo što ti dođe, to nije tvoja plata, to ti dođe i onda možeš ti odrediti gdje kome šta ide, ali molim te odredi odma sebi jedan dio i to onda možeš ili sada ili kasnije onda investirati. I to me vodi do navike 3. Ti ne investiraš pare. Znači, ti si uzeo možda 10%, stavio na stranu ili negdje na konto se stavio, na primjer, i kažeš ti si uštedio, sve u redu. Nije u redu jer na kontu ti gubiš pare. Znači, nemaš kamate. Iako imaš možda 1% kamata ili 2% kamata, kad usporediš sa inflacijom, znači sve skuplje bude 10%, 20% trenutno i više godišnje, znači sve poskupi 10%, a ti imaš kamate 2% na banci. Znači 8% gubiš. Svake godine 8% bacaš kroz prozor. Znači, samo štediti i staviti negdje na banku ili na stranu, to nije to. Znači, treća navika je ti ne investiraš. Molim te, počni investirati. I to nema veze koliko sad zarađuješ. Ako zarađuješ 300 maraka, razmisli gdje možeš investirati. Vidiš, klasične investicije, to su, na primjer, fondovi, kriptovalute, nekretnine, različite stvari, to moje slike, tako, to umjetnost. I tu možeš investirati, investirati u pojedinačne dionice. To su sve te stvari što su klasične investicije. I to je sve u redu ako malo više zaradiš i malo više možeš odvojiti, ja. Malo više možeš krenuti sa 25 eura, ja. Ali to od toga, od tih 25 eura da bi sad mjesečno tu ulagao, nećeš se obogatiti kad ti bude 60-65. Znači, nećeš imati miran život. Najbolje je da investiraš 10 eura, 500 eura, 1000 eura svaki mjesec u fondove i tako dalje. Ali da dođeš dotle, trebaš dobiti veću platu. A da dobiješ veću platu, trebaš imati više... trebaš imati, kako da kažem, skills na engleskom. Znači, da na tržištu možeš dati ljudima svoje znanje. Tvoje znanje mora rast, moraš biti ekspert u nečemu, ja? I onda će ti to u toku vremena više i više para donijeti. I onda možeš investirati pravo u klasične fondove i tako dalje, ja? Počni odmah investirati za naviku neku, može 20 eura, 25 eura, to je okej. Ali pogotovo ako još nemaš te pare sad za sad, onda je najbolja investicija za početak, za sami početak, ako još nisi nigdje drugo investirao. Investiraj u sebe. To je najbolje što možeš uraditi, jer taj return on invest, ako investiraš u sebe, u svoje znanje, u svoje mogućnosti, onda ćeš dobiti najviše procente, ja? Jednostavno, jer knjiga jedna, ili košta te možda 20 eura, a ta knjiga može tvoj život promijeniti, da kasnije imaš znanje što možeš prodati firmi, svoje znanje, kao kapital, human kapital, znači možeš u firmi raditi i s tim znanjem dobiti svaki mjesec dobre pare. Znači, knjiga, kurzove neke, te sitne investicije što tvoje znanje će povećati, to će te onda dotle te dovesti da imaš veću vrijednost, ti kao osoba veću vrijednost na tržištu, ja, na market, na tržištu jednostavno, u našem kapitalističkom sistemu, dok ga ima, to moramo vidjeti kako će ovo biti ovih godina sljedeći, ali trenutno imamo kapitalistički sistem i u tome, znači, jednostavno vrijedi koliko ti možeš, koju vrijednost ti možeš ulagati u taj i dati tom sistemu. Znači, vidi šta ovom sistemu trenutno fali, to ću u jednom drugom videoklipu tematizirati, šta trenutno za 2024, 2025, 2026 godinu, koji je onaj skills ti trebaju, ja? Šta, koje znanje ti moraš imati da što više para zaradiš ovim godinama, to ćemo negdje drugo tematizirati. Okay? Znači, počni investirati u sebe. Jednostavno vidi šta trenutno radiš, zapiši sebi 30 dana šta si uradio, gdje si trošio pare i ja ti to stvarno treba. Eto, to molim te sredi
I ako imaš neki drugi način kako to može evidenciju voditi, dole napiši slobodno u komentarima i mi ćemo u različitim videoklipovima još ovdje vidjeti šta možeš ti vratiti da što bolje dođeš dotle, da imaš bolji život, uspješniji život, više para, više zdravlja, bolje partnerstvo sa tvojom curovom ženom i tako dalje. Dosta ćemo tema ovdje pričati i radujem se, ajde. Vidimo se, pratite ovom kanalu, sve najbolje, tvoj Mateo, čao.